Dobar dan, danas imamo posebnu emisiju, komentirat ćemo konstituiranje Sabora, jedan ritual demokracije na postizborni u kojem se formira ne samo parlament kao najvažnija institucija hrvatske politike, bar bi tako trebalo biti, nego i formira se naravno vladajuća većina. Danas su s nama Ivan Račan, marketinški i komunikacijski stručnjak, Mate Mijić jednako tako, samo što su sa različitih polova. Dobar dan. Dobar dan. Evo, dakle, imamo jedno neobično konstituiranje Sabora, zastupnici su razmaknuti po galerijama, su pod maskama. Kako se to vama čini kao slika 2020? Ivane? To je slika koju niko nije mogao zamisliti još početkom ove godine, ali sada nam je postala nekako, a već je normalno, prihvaćamo to. Ne vidimo to neku posebnu poruku, osim načelnih pokušaja, dakle, da se pokaže odgovornost pred javnosti, pred građanima. Ne vidimo tome drugu poruku. Političarima to nije baš bilo milo, koristite na primjer maske zadnjih 20 dana, slali su zapravo jednu sasvim drugu poruku o svojim ležernim, bezbrižnim ponašanjem, zapravo i bahatim. Pa mi njih već dugo, ja bih rekao, opća javnost ih percipira kao klasu za sebe koja funkcionira kako god to želi dok se drugima nameću pravila. Tu se izgubio dio tog kredibiliteta koji je stvoren kroz ovu krizu. A ja bih rekao, evo, tu se ja s Ivanom ne mogu složiti, ja ne mogu to prihvatiti kao novo, takozvano novo normalno. Meni je to izvanredno stanje za koje jednostavno čekam da završi ta priča, moramo živjeti s tim, moramo se sad... To su za mene ipak, ja sam dosta onako slobodarac u duši i jako mi je teško prihvatiti to da ćemo, da se ovo doista može pretvoriti u neko trajno stanje, da nas čekaju možda, što je realna mogućnost, neke i buduće epidemije, pandemije, ali to je jednostavno nešto što ja još uvijek odbijam kao realnost, nastojim to shvatiti kao izvanredno stanje za koje se nadam da će što skorije završiti, a jasno da te mjere dok su na snazi treba ih se držati, koliko su one učinkovite, to je opet pitanje. U to ja ne bi ulazio, znam samo kao i svi u našoj državi, ono što sam čuo od stručnjaka, čuo sam da su maske učinkovite, pa nisu učinkovite, pa ih treba nositi, pa ih ne treba nositi. Mislim da je na kraju to više psihološki moment, kao evo, zaštićeniji smo jer se na taj način čuvamo, nisam siguran koliko je to učinkovito, ali bože moj, dobro je da političari konačno šalju neku unisonu poruku, evo svi sad tu imaju maske, pa barem nemamo nekako... Evo, razmaknuti su kao i mi. Pa i nije da se i onako puno slušaju jedni drugi, pa ovako neće biti neke štete, kao na daljinu ne čuju se, i onako tu je 151 monolog, tako da tu neće biti neke štete, a pogotovo danas tek konstituirajući. Dakle, u prijašnjim izbornim ciklusima pred konstituiranje Sabora bilo je vrlo napeto hoće li se formirati većina. Ovaj put je HDZ ostvario zaista vrhunski rezultat i to uopće nije bila priča. Sad je postala priča da predsjednik Republike ne dolazi na konstituiranje Sabora. To je tema. Hoću ja. Pa što se mene tiče, mislim, Ustavom nije propisano da on mora doći. To je apsolutno stoji. Ja ne mislim, kao ono konzervativac, da sve treba biti normirano. Dakle, ako postoji neki dobar običaj da su svi prije njega došli, a nije da nismo imali različite profile na Pantovčaku, nije da smo imali samo desne predsjednike, mislim da bi bilo u redu da se pojavio i zadržao taj dobar običaj. Ne vidim da je to neka tradicija s kojom sad treba raskidati, jer niti je to nešto sad... Ne mislim da je to politički stav da se preko toga on može nešto posebno artikulirati. To je jedna procedura koju svi su prije ispoštivali. Ne znam zašto on ne bi. Meni se koji put čini da se predsjednik često... traži razloge da se konfrontira. Meni se čini da on traži načine da se izmakne. Jesam li možda ja u pravu? Ko je u pravu ovdje? Niko. I svi. Niko. Svi i nitko. Pravilo je postavio predsjednik Tuđman. To je ostalo, dakle, iz 90-ih. Samo što je tada to bio predsjednički sustav, gdje je predsjednik Tuđman odlučivao gotovo samo svemu. Predsjednici vlada su bili manje bitni. Mi smo 2000. godinama krenuli u političku promjenu, krenuli smo u zaokret gdje smo išli prema parlamentarnom sustavu u kojem se odluke donose u vladi gdje je predsjednik vlade šef države.
te promjene su nažalost ostale nezavršene, jer nije bilo većine da se te promjene završe, nije bilo dogovora. I onda je nama ostao sustav u kojem predsjednika biramo izravno na izborima, a ukinuli smo mu gotovo sve ovlasti. A sabor, zastupnika u saboru biramo, ja ću to uvijek nazvati, sa imaginarnih izbornih lista u imaginarnim izbornim jedinicama, gdje građani ne znaju tko njih zastupa. Gdje vi kao građani, vi ne znate tko je vaš zastupnik. A taj sabor, takav, formira vladu koja upravlja ovom državom i odgovorna je za sve. Predsjednik Milanović je kao kandidat Milanović rekao nekoliko stvari, nekoliko rečenica za koje ja vidim da se on njih drži. On, dakle, jedna njegova misao koja tada nije bila shvaćena, on je rekao Andreju Plenkoviću, bit ću ti najbolji prijatelj kao predsjednik Republike. Ja to doživljavam kao njegovo stavljanje na stranu na kojoj on neće biti prepreka za promjene, a promjene mora napraviti vlada. Vlada mora završiti taj sustav, vlada mora zajedno sa saborom donijeti novi izborni zakon i mijenjati politički sustav. Dobro, jel na neki način onda Zoran Milanović pokušava pripremiti za neku novu republiku? Drugu, treću? Možda se to može tako gledati, ja to tako ne gledam. Ja ne vidim da je on ideolog te neke sljedeće republike, niti vidim da je netko u javnosti o tome naročito govori i zagovara pogotovo na dominantne političke opcije. Ali, da li je Hrvatskoj potrebna nekakva velika promjena koja bi se mogla rezimirati novom republikom? Mislim da da. Ma srećom, Zoran Milanović nije ideolog sljedeće Hrvatske republike. Mislim da on nema taj kapacitet, biti dobar ideolog te sljedeće republike. Ja ovdje vidim da on doista dosljedno razvlašćuje predsjednika republike. Ja sam ali samog rekao, sebe, ne? Tako je, ali ako je čovjek koji se zalaže da sabor inače bira predsjednika, onda je valjda normalno da tom saboru pokaže određenu poštovanju. To ne znamo da li se on to zalaže, to ne znamo. To je on rekao pre 6 godina, 7 godina jednom kao premijer. A rekao je u zadnjoj kampanji da on ostaje na toj liniji. Da, on je rekao da nema novo mišljenje, ali on ne zastupa taj stav. U redu, ali evo recimo drugi primjer. Ako je on za to da vlada radi sve izvršne stvari, da se on u to ne petlja, to je između zakonodavne izvršne vlasti vlade, zašto je recimo prije 4 dana primio s peticijom o potresu u Zagrebu predsjednike platforme Možemo? Što on ko predsjednik tu može? Zašto je primio samo jednu stranku po tom pitanju? Ako je vlada ta i sabor taj koji se time trebaju baviti, a on želi sanitarni kordon, zašto recimo šalje svoje bivšoj stranci poruke s Pantovčaka tako što prima njihov u lijevu konkurenciju. Ta tradicija koju je prije njega su i drugi tu tradiciju etablirali, tamo tradicija nije mrska. Što imaju predstavnici platforme? Dobro, meni se to čini kao jedna briga za građane Zagreba i okolice. Što se radi o građanskoj inicijativi? On je primio kao političku opciju, on je primio kao građansku inicijativu. Primio bi svaku građansku inicijativu koja dolazi u ovo vrijeme sa na te ali ni sa kakvim ovlastima, on tu ne može napraviti ništa i sam kaže ne želim ništa. Ne može ništa, ali je prije izbora rekao da mu je nezamislivo da sabor ode na ljetnu stanku odmah nakon formiranja, nego da imaju vrlo ozbiljan posao i to je na tom istom tragu, barem se meni tako čini. Ja smatram da, znači ja ne vidim u tome problem. Ja osobno smatram da bi predsjednik trebao tako sudjelovati i biti određeni korektiv u tom našem političkom sustavu. Ostalo zato ima izravni legitimitet dok ga još uvijek ima. Ja nemam s tim problema. Ja imam problema s tim da se pri dolasku na konstituirajuću sjednicu kaže ne, sanitarni kordon, ne želim imati posla sa saborom, a onda se prihvaća civilne inicijative, razgovara s njima i gleda na taj način utjecati na zakonodavni proces provedbe tog zakona. To je nekakav posredan, aj dobro, možemo se ne složiti, ali mislim da je to jedan posredan način koji je puno pristojniji. Ili radiš samo ono što piše po ustavu, kako sam kažeš, ili radiš i neke druge stvari, šalješ poruku. Jako malo. Da, dakle, onda je to jako malo, da, i meni se to ne sviđa, ali on kaže da želi upravo to, a pa kad želiš upravo to, onda to tako i radi, nemoj, nije švedski stol, malo bi, malo ne bi. Dobro, sve ankete prije izbora, su govorile nešto sasvim drugo. Jesu li vama dvojici ovakvi rezultati bili iznenađenje? Odnosno, koliko ste vas dvojice uopće bili u ovim kampanjama angažirani? Ti si bio u predsjedničkoj kampanji kod Miroslava Škore, ti si bio u predsjedničkoj kod Zorana Milanovića.
ali ne u parlamentarnoj kampanji nisam želio angažman za ove, za ovaj izborni ciklus. Bio sam analitičar, čekao sam da, da prođe, nisam imao nikakav angažman u tom smislu. Mene su rezultati iznenadili utoliko što nisam mogao predvidjeti da će po meni toliki broj ljudi sa centra i čak lijevog centra na biračkom mjestu doista birati između dva lidera i reći ova je trenutno jači, prodorniji, sposobniji u ovo vrijeme krize nas nekako držati iznad vode. Ja mislim da je dobar dio ljudi doslovno na biračkom mjestu odlučio kad je zamislio Bernardićevu vlast i rekao, ma ipak je Plenković sigurniji izbor. Eto to, da će se ta promjena, ja mislim da je Plenković u velikoj mjeri promijenio strukturu svog biračkog tijela u odnosu na 2016. E da će ta promjena biti toliko moguća, to nisam vjerovao. Ivane? Istraživanja, jedini način se čitati istraživanja je pratiti trendove. A istraživanja su jako dobro pokazala trend SDP-a, koji je, prije nego što je počela kampanja, bio jači od HDZ-a. Ali kako je kampanja trajala, svakim tjednom je sljedeće istraživanje pokazivalo pad SDP-a sa 62 na 60, na 55, zadnje istraživanje na 51. Dakle, trend je tu apsolutno pogođen. Nije naročito dobro pogođen trend HDZ-a, jer se nije vidjelo da on raste. Da. To se nije vidjelo. Ali staro je pravilo, dakle, da onaj ko istraživanjima raste, on će na izborima dobiti više nego što istraživanja pokazuju. A onaj ko pada će dobiti manje. I to se desilo Restart koaliciji. Možemo o razlozima. Ima više razloga. Jedan razlog je naravno percepcija lidera, ovo što je Mate rekao. Dakle, građani jesu percipirali Plenkovića kao sigurniju opciju. Tu zatim dolazi po meni kampanja. Niti jedna kampanja, niti HDZ-ova, niti SDP-ova nisu bile naročite. One su bile u suštini vrlo traljave, prazne. Ali HDZ imao novaca i on je uspio potopiti medijski prostor sa svojom kampanjom, količinom objave spotova, reklama na društvenim mrežama, dok Restart koalicija to nije na taj način radila. Istovremeno, ključna greška Restart koalicije i njene kampanje je, ne možete ići sa porukom za novi početak, a nudite bivše ministre i dugogodišnje predsjednike koalicijskih stranaka koji po ničemu više nisu novi. To tako ne ide. To je poruka koja samu sebe ubija. I to je otprilike to. Također ću reći da se desila još jedna stvar koja... Evo, Jandroković nije izdržao, morao je skinuti masku. Da, nekad je teško govoriti sa maskom. I još jedna stvar koja se desila na izborima, jedan dio glasača centra i ljevice koji vjerojatno nikada nisu glasali za HDZ, jedan dio njih je ovaj puta glasao za HDZ iz straha od Domovinskog pokreta. Dakle, to je isto bio motivacijski faktor na tom dijelu. A s druge strane, taj strah je li postojao od recimo Radničke fronte i Platforme Možemo? Pa ja bih rekao da ne, zato što je Škoro ipak na predsjedničkim izborima pokazao da ima potencijal od pola milijuna glasova. Naravno da parlamentarni izbori su drukčije arhitekture, to nisu isti izbori, niti se moglo očekivati da on čisto ponovi takav rezultat i u broju mandata i u broju glasova. Znači, za njega je postojala ljevici prilično jasna potvrda da on ima taj potencijal. Za Platformu Možemo se spekuliralo da može do nekoliko mandata upravo u Zagrebu kao protestna opcija protiv Bandića zbog potresa. A nije bila percepcija opasnosti da može formirati vladu. Da. To je ta razlika mobilizacije. Ja sam to rekao, mislim, još u ovoj kampanji, da je jedna od velikih pogrešaka Domovinskog pokreta taj stalni atak na Plenkovića i na HDZ, ja se na taj način mobiliziralo HDZ-ove birače koji su jako vezani u svoju stranku, da to baš ne može ići tako, stalni napadi na HDZ, njima je značilo, znači vi želite crvene na vlasti. To je mobiliziralo HDZ-ovce u određenoj mjeri, a s druge strane je bilo pokazati ovo što Ivan kaže, ljevici, hej čekaj, pa tu postoje iz njihove perspektive ljevice još neki lošiji momci koji tu mogu doći, ajmo mi za ovu sigurniju opciju, tako da to je po meni bio strateški potpuno promašen. Ali dobro, znači da smo dobili rezultate izbora koji su produkt straha. A izvanredni su, kao i okolnosti, takvi dakle, svi rezultati. Dakle, ušli smo... Jednim dijelom, ne u cijelosti, jednim dijelom. Dakle, ušli smo zaista iz neproglašenog izvanrednog stanja u političku kampanju, odnosno predizbornu kampanju koja je u svakom trenutku bila na rubu povratka u izvanredno stanje.
Mislim, to nije baš najbolje za demokraciju i za društvo, barem se meni tako čini. Ne, naravno, to nisu idealni uvjeti. Međutim, šta je alternativa tome? Dakle, na početku je mater rekao da se ne slaže sa mnom kada ja ovo prihvaćam. Ovo, ja ne vidim alternativu ovome. Šta je drugo ponašanje? Biti neodgovoran, ne probati ništa. Mi moramo biti svjesni, dakle, da sa našim razumijevanjem ova kriza može trajati godinama. Ovo zaista može postati naš način života. Dok nema lijeka, dok nema cjepiva, alternativa ovome je praviti se da nema ničega. Ja mislim da je ipak bolje ovo raditi što se pokušava napraviti sa razumnim mjerama. Ne treba ići u potpunu izolaciju, ali razumne mjere. Pa i požuriti na izbore. Požuriti na izbore, ne. To je bila odluka HDZ-a koji je procijenio u tom trenutku da mu to odgovara, ali to je njihovo pravo. To je pravo svak... Dakle, mi nažalost nismo država, pričali smo malo prije o tradiciji koju sada Milanović ruši, ali mi nismo država koja ima jasno rečeno drugi utorak u 11. mjesecu svake 4 godine su izbori. Mi to nemamo. Ili prvi utorak u 5. mjesecu. Mi smo država... Ne, nešto slično za, stvorili smo jedan takav pravilo za lokalne izbore, da. Ali za parlamentarne nismo. Parlamentarni izbori su i dalje u arbitrarnoj domeni vlasti da unutar ustavnih rokova radi izbore kada im odgovara. Možemo se oko toga prepirati da li su trebali ili nisu. Ne vidim korist od toga. Da li bi nešto bilo drugačije da su izbori bili na jesen? Ne znam. Da li bi to više odgovaralo opoziciji? Nećemo nikada znati. Ali to zapravo nije bitno bili odgovaralo opoziciji ili ne, nego koliko je to bilo opasno za, evo, za javno zdravlje. A ko kaže da će na jesen biti bolje stanje? Mislim, oni kad su izbori raspisani, stanje bilo puno bolje nego kad tako su u onom tjednu kad su se izbori odvijali. Tako da to je sad lutrija. Možda bi bila potpuna katastrofa i onda bi im isti mi govorili, pa šta niste napravili kad ste na ljeto, kad ste znali da je situacija nešto bolja. Da, stvarno ne možemo znati, to je sad gatanje. Da, dobro, imat ćemo stabilnu većinu koja je već sada pod nekakvim napadom. Dakle, na desnici je ona crvena krpa, a manjina je naročito srpska manjina. Zašto? Pa mislim da velikoj većini ljudi na desnici bi možda nekad davno sama spoznaja da srpska manjina sudjeluje u vladajućoj većini kao tako bila problem. Danas je problem što ona jezičac na vagi. Ja to isto smatram da kad neko biram po posebnom zakonu... Ali nije počela sudjelovati prekjuče. Ali nije držala većinu. Nije bila ta jezičac na vagi. Po meni je općenito pozicija manjinskih zastupnika nezahvalna. Ja sam to i otvoreno govorio. Oni su najlakša meta, da se razumijemo. Najlakše reći problem je u Srbima ili problem je u Talijanima ili u Romima. Ne znam u kome. To je najlakša meta. Mi smo većina, imaju tu neke manjine po nekoj osnovi, uprećemo prstom u njih i to je problem. Ali problem je što su birani po posebnom zakonu sa puno manjim brojem glasova i tu jednostavno nemate isti legitimitet ko što ima zastupnik koji ima taj punokrvni mandat koji je zaradio s 15-16 tisuća glasova. Ili 19. Ili u krajnjoj liniji, ma mislim, poanta je da je lista dobila 20.000 glasova, pa sad kako se oni između sebe dogovore, to je opet taj kompromis među preferencijalnih glasova i predizbornih dogovora, to je isto nešto što treba puno bolje definirati nego što je kod nas definirano. Problem je, znači, manjinskih zastupnika, nešto oni sudjeluju u demokratskom životu, da pače, to je poželjno, mislim da te ljude integriramo, kažem, pa ovo je vaša domovina, to je valjda bio i cilj i naše pobjede u Domovinskom ratu, a u krajnjoj liniji ovog društva koje stvaramo, da svi koji su naši državljani su, mislim, naši, o čem pričamo, nisu oni neki svemirci koji su tu pali, pa evo sad ćemo, mi moramo vidjeti šta ćemo s tim svemircima. Ali je poanta priča da ako je neko odabran sa 900 glasova po posebnom zakonu kao predstavnik jedne, ružno reći, ali interesne grupacije koja ima posebne interese u odnosu na većinu te manjinske interese, da bude jezičac na vagi u formiranju vlasti, to je jako nezahvalna pozicija za manjince, čak i da se smatra da je to, ja ne mislim da je to dobro i mislim da preveliki teret stavlja na njih i da ih pretvara u nekakve oponente većine, što oni po svojoj prirodi tog mandata ne bi smjeli biti, a da ne kažem da je stanje u društvu katastrofalno ako vi manjinu od par tišća ljudi kako bi rekao, kad se formira politička većina, stvar se uvijek gleda politički. Naravno da oni koji su u opoziciji ne prihvaćaju to da su izgubili, ne sviđa im se ta situacija. I u ovom trenutku kad vama manjinac koji ne bi trebao biti ideološki uopće obojen u obnašanju svog mandata, ali onaj trenutak kad zauzme ideološku poziciju formirajući vlast sa jednima, ne s drugima, stvari se počinju gledati ideološki. Pa je li to ideološka pozicija ili je jednostavno pragmatika? Pa jedno je drugo. Ne. Dakle, ono trena kada, u politici, vi ono trena kada zauzmete neki politički stav, u najboljem slučaju imate 30% ljudi koji vas podržavaju,
a u najgorem odmah imate 30% koji su protiv. I imate neku sredinu i to su ljudi za koje se borite da promijene mišljenje. Ali ovdje se radi dakle o političkom sustavu koji naprosto promovira jednu vrstu političke korupcije. I vlada ima sve prerogative, sve ovlasti i svu mogućnost sada da taj sustav mijenja. Da, ovo je problem, po posebnom zakonu su birani, modela ima različitih. Modela ima na banalnoj razini, otvorimo senat. Neka manjine idu u senat zajedno. Znači da opet imamo dva doma. Tako je. Ima različitih modela i rješenja. Dakle, ja apsolutno ne spadam u nacionaliste niti desničare, ali vidim spornim dakle da manjine odlučuju o tome ko formira parlamentarnu većinu u državi. Tu vidim jedan problem koji je dugoročan i priznam da ne znam za takav primjer još negdje u Europi. Dobro, kakav bi trebao zapravo, hrvatski politički izborni sustav se, meni se čini, ne može reformirati. Može se prebrisati i graditi iz početka. Ovo situacija u kojoj imamo izborne jedinice, kako si ih ti nazvao, imaginarnima, koje zapravo su i neustavne, dakle, to ne može neka reforma napraviti. Kojem smjeru bi ga trebalo graditi iz početka? A prvo, te rasprave uopće nije bilo do sada. Jedina rasprava koja postoji, svi znaju da to ne valja. Ima puno različitih modela. Ja sam za neku mješavinu njemačkog sustava gdje moramo dobiti najveći broj zastupnika koji su birani imenom i prezimenom u jednom mandatnim izbornim jedinicama. Naravno, moramo zaštititi. Ne moramo zaštititi, ali stranački sustav će štititi partitokrativno nasljeđe i da će ostati jedna državna lista sa jednim brojem, ali manjim brojem zastupnika koji se biraju na taj način. Čini mi se da se slažete. Apsolutno, veliki sam zagovornik upravo mješovitog sustava. I čak senata, odnosno gornjeg doma, koji bi imao te posebne interese ugrađene. Sve društvene skupine mogu biti u senatu. Branitelji, lokalne zajednice, sve društvene skupine. Zajedno sa manjinama. Ali to je pitanje volje. I recimo, možemo reći, ne samo u području reforme izbornog zakonodavstva, što je reforma političkog sustava, da premijer Plenković u svom prvom mandatu je imao nasljeđe HDZ-a koje nije on kreirao. Imao je odnose u stranci na koje nije mogao utjecati, samo je postao predsjednik stranke i išao je na izbore. I možemo prihvatiti da je to u mnogo čemu njega kočilo od reformi, jer u prvom mandatu zaista nije puno napravljeno. Ali sada u ovom mandatu sve je kako je on sam napravio. I ako sada ne bude nikakvih reformi, nema opravdanja. Dobro, dakle, veliki broj zastupnika biran imenom i prezimenom, to je jedna jako dobra ideja, znači da bi recimo imali 100 izbornih okruga nekakvih, u kojima bi ljudi bili birani, dakle, ali ne sa liste, nego imenom i prezimenom. Važno je da ti okruzi korespondiraju teritorijalnom ustrojstvu zemlje, jer građani moraju znati ko njih zastupa i onaj ko njih zastupa mora imati vrijeme kada je građanima apsolutno na raspolaganju, kada mogu doći sa svojim problemima, sa željama, sa zahtjevima, koliko god nekada to bilo suludo, ali mora korespondirati teritorijalnom ustrojstvu. Bi li trebao i doslovce živjeti u svom izbornom okrugu, a ne se kandidirati negdje na drugom kraju zemlje, tamo gdje među ljudima koji ga poznaju? U načelu da, ali u zapadnim sustavima to rješava naprosto nešto drugo. Praksa da neće biti izabran ako se kandidira tamo gdje ne živi. Iako je bilo puno primjera poznatih političara veliki koji su se u životu selili. Oni su bili izabirani, ali on je već došao negdje sa... Dakle, mislim da tu ima različitih modela. Sve je moguće, kako god uredimo, samo treba mijenjati ovaj postojeći koji inherentno korumpira. Evo sada vidimo ovu situaciju sa zamjenom mandata Ruže Tomašić. U sabor ulazi čovjek koji je dobio 19 glasova. Mislim, to postaje, nije, da se razumijemo, nije i na drugim listama ima ljudi koji su ušli gotovo bez glasova. Da. Dakle, čak i on, ovo je postojeći sustav, on korumpira na način da on uopće ne uvažava želju građana. Dobro, dakle, lista je imala onu predvodnicu, ono konje koji je povukao to za sobom i koji onda rekao, i to nije prvi put da se tako nešto događa, koji je rekao, ne, ja ipak neću, evo neka ide nešto, ali 19 glasa.
Pa gle, prvo kako ja to vidim, ovaj sustav nažalost loše miri tu preferenciju, osobnu preferenciju koju smo dobili nedavno i stranačke dogovore. Svrha predizborne koalicije je da se mi dogovorimo oko nekih mjesta, kome što ide, ko može očekivati poslije izbora što će dobiti. Dakle, ako ide se u predizbornu koaliciju, ide se iz interesa, ne iz ljubavi. To je jasno, to je politika. I sad ako mi dogovorimo da nekom ide prvo mjesto, nekom drugom, nekom treće i tako da će te ljude potencijalno da mijenjati njihovi ljudi, onda taj dogovor treba biti na snazi. Sad on dolazi po znak upitnika kad se uvaže te osobne preferencije i to je apsolutno, naravno, jedan čovjek ima 4000 glasa, drugi ima 19, prosječni čovjek će reći pa čekaj, pa naravno da će treba u Sabor ići ovaj od 4000 glasa, ali bi bilo iluzorno očekivati da će Ruža Tomašić iz Europskog parlamenta doći ovdje odrađivati izbore za tuđu stranku, za nekog drugog i za tuđe kandidata. Ali doći kad se već kandidirala, onda neka bude u Hrvatskom saboru. Ali i to je prije izbora jasno rečeno. Ona je rekla da ona još godinu dana mora ostati u Europskom parlamentu, dovršiti određene inicijative koje je započela, da će se do godine krajem 6. mjeseca povući iz Europskog parlamenta i da će ju dotad mijenjati osoba iz njezine stranke. I tu je ostali, čak su mediji već tad govorili da će taj mladi gospodin mijenjati. Tako da ja ne mislim da u ovom konkretnom slučaju da je ona rekla da ću sigurno ići u Sabor, pa ne otišla, to bi bila izborna prijevara. Niti u jednom trenutku ona nije rekla da ću odmah sad ići u Sabor. Dakle, i to treba biti jasno. Da je ovo nezgodno, mislim da je izborni sustav prvi krivac za to, zato što jednostavno tako loše miri stranački interes i preferencije. Tako je, dakle, sustav je partitokratski. Sustav ne poštuje građane, nego samo političke stranke i ovu vrstu dogovora. A to je loš duh demokracije. Da, ali teško je zaočekivati da će se stranke, pogotovo velike stranke, toga odreći. Mislim, zašto bi pogotovo predsjednici i vrhovi stranaka se odrekli tolike moći kad ne moraju. To je Oscar Wilde rekao još pred više od 100 godina. Ljudi žele promjene, ali ne ako oni mijenjaju njih. Da, to je točno i to je veliki problem uvijek. Ali političke stranke reagiraju na jedno, reagiraju na vox populi u konačnici. Ako građani žele promjene, a mislim da građani žele promjene, onda će one ići u to koliko god to sporo bilo. Postoje li inicijativa za razno razne stvari u promjeni izbornog sustava, predvodila ih je uglavnom gospođa Markić. Međutim, iako je u njenim idejama bila nekih dobrih stvari, ona je naišla i iz centra i sa ljevice onako na potpuno odbijanje, zato jer je to ona. To je točno, da. Nekada, nažalost, nekada nije bitno što je poruka, nego se ljudi fokusiraju na tko je onaj ko tu da poruku prenosi. Je li to greška onoga koji nosi poruku ili je to greška neprepoznavanje ili odbijanje prepoznavanja? To je naprosto stvarnost real politika. Imate takvih primjera jako puno. Kennedy nije mogao otići u Kinu jer bi u Americi bio proglašen za komunista. Ali Nixon kao desničar je mogao otvoriti odnose sa Kinom, nikomu nije prigovorio jer je to bio tada američki interes. To je naprosto tako. Svijet je tako postavljen i najbolje je, bitno je odabrati najboljeg prenosioca poruke, a ne samo imati dobru poruku. Da, i to je problem i izbora onda na kraju krajeva. Treba ne samo dobru poruku, nego i lidera ili više njih koji će se kandidirati. U krajnjoj liniji mi imamo i domaći primjer. Ivo Sanader i HDZ su mogli odraditi neke stvari koje niti jedna druga vlada osim HDZ-ove ne bi mogla odraditi, da se razumijemo. Dođe, to je druga stvar koju ja mislim da je tu važno, znači postoji, uvijek je nositelj poruke neko ko, pogotovo ko je tako prodoran u medijima kao gospođa Markić, koji ima taj snažni osobni brend, sad nekoga uvažava kao pozitivnog, nekoga kao negativnog, naravno da privlači pozornost i naravno da se stvara i određena simpatija jednog dijela ljudi i otpor drugog dijela ljudi. To sve stoji. Ono što ja mislim da je kod nas ipak problem i da od njega ne trebamo bježati, to je nemogućnost postizanja bilo kakvog konsenzusa. Mi nemamo tu demokratsku kulturu da razumijemo da evo, dobar dio ljudi koji, ajmo reći, mene favoriziraju se pitaju šta radimo ovdje u studiju sa Vojislavom Macokom. Da. A ja se pitam u čem je problem. Zašto sam ja uopće ovdje sa Vojislavom Macokom? Isto veliki broj ljudi će to isto reći. Ali ja se pitam u čem je problem. Zašto je problem da smo mi sad ovdje u ovom studiju razgovaramo o ovim stvarima? Koja je alternativa tome?
da se gađamo kamenjem. Mislim, ne razumijem, mi smo još uvijek nažalost na tom predpolitičkom stupnju razvoja gdje svaki ima svoju plemensku zajednicu i onda malo ratujemo između sebe, malo se pokoljamo, pa onda malo mira, pa onda opet i ovo na novo. Dakle, ne mislim da je to, mislim da je upravo svih nas koji smo u javnom prostoru barem minimalno zastupljeni, jedna odgovornost da kažemo pa čovjek nema alternativa osim da razgovaramo, ne moramo se složiti uopće, možemo razgovarati 10 sati i ni o čemu se ne dogovoriti, ali je bit slat poruku, ljudima se moramo dogovarati. Mi nažalost smo taj. Nekad je to čak po meni postojalo u puno većoj mjeri. O tome sam i neki dan govorio u jednom drugom mediju. Znači, mislim da se nekada prije 10-15 godina još postojala ta svijest da i HDZ i SDP, koliko god različita su, kao interese i sad bile, zajedničke. Morali, imali su neke zajedničke interese. Mi sad imamo situaciju da Dalija Orešković ne želi sudjelovati u razgovoru o raspodjeli odbora, funkcija, znači u Saboru, iako je jasno da ako opozicija ne postigne dogovor koji će onda vladajuća većina uvažiti, da onda doslovno HDZ on može birati opoziciji njihove predstavnike. Što je suludo? To je jednostavno Dalija Orešković s takvim stavom radi u korist vlastite štete. Njoj doslovno HDZ može izabrati recimo nekog Škorinog za predsjednika odbora kojeg bi ona htjela. Da. Samo zato što ne želi sudjelovati u razgovoru. Zašto ne želi sudjelovati u razgovoru? Jer ona neće s tim pokvarenima. I to postoji ta razina jedne moralne ucjene iz lijeva i iz desna koja se nama događa u društvu. To je da jednostavno ja sam sveti čovjek, ja sam se autokanonizirao, svi ste vi lošiji od mene, svi ste vi pokvareni dio koruptivnog sustava, samo ja nisam. To je ono kao izbori su neustavni, ja sam na njima sudjelovao, iako su neustavni, sad sam ušao neustavno u Sabor, ali vi ste neustavni, ali ja nisam. To je recimo nešto što ja ne mogu prihvatiti, a to je nekakva ta samokanonizacija pojedinih ljudi s lijeva i s desna, gdje su oni mjerilo svih stvari. To ne vodi nigdje nego u potpunu isključivost i to je bez veze. Tako se ne može napraviti, ne može se apsolutno ništa dogovoriti. Mi sad ovdje pričamo o nekom izbornom sustavu, tu se elementarne stvari ne mogu dogovoriti, a ne. Ja bih volio, znači ja apsolutno podržavam ovo što Ivan govori, taj mješoviti sustav. Ja bih recimo gornji dom stavio da je neprofesionalan, dakle u smislu da nije plaćen, dok bi donji dom omogućio zastupnicima i da imaju ured u svom izbornom okrugu i nekakve asistente koji primaju ljude, rade s njima, dakle približio bi to ono zapadnim demokracijama gdje saborski zastupnici imaju svoje zaposlenike, ljude koji ih profesionalno prate i u komunikaciji, u političkom savjetovanju i u radu s ljudima. Dakle, nama donji dom treba biti manji i profesionalniji nego što je, a gornji dom bi trebao biti konzultativan u kojem bi praktički bile zastupljene sve društvene skupine. Ali mi sad o tome pričamo, to je za hrvatske uvjete trenutno utopija. Ma je utopija, ali se događa zapravo potpuno suprotan proces. Već 20 godina se događa onako iz izbornog ciklusa u izborni ciklus da je Sabor sve nebitniji, a trebao bi biti najbitniji. Pa to je, ja upravo u tome vidim jedan od razloga zašto je Zoran Milanović odlučio ne doći na sjednicu Sabora. Dakle, tu ja vidim poruku jedne vrste vladi i Saboru. Morate nešto napraviti da Sabor postane relevantni, da ga građani počinju cijeniti. On je kontinuirano najlošije ocijenjen. Da, on je kontinuirano najlošije ocijenjen. Jednim dijelom s pravom, a jednim dijelom i zato što građani i ne razumiju ulogu parlamenta. To je isto točno. Ali kako se jača uloga parlamenta tako da kažeš ja neću doći? Imate sredstva koje imate na raspolaganju. Onog trena ako predsjednik počne izlaziti van s inicijativama zakonodavnima, tog trena on postaje druga vrsta političkog čimbenika gdje on više nije partner vladi, nego on postaje problem svakoj vladi. I to je težak odnos koji su imali mnogi premijeri sa predsjednicima. Nije jednostavno da sada ne idemo u povijest. Nažalost, imate na raspolaganju arsenal oružja koje imate. Da li ima smisla da gurate, koja je alternativa? Alternativa je da gurate u javnost neke druge ljude koji će o tome govoriti. Ja bih samo da se malo kronološki to pogledam. Znači, Zoran Milanović kad je naslijedio pokojnog Ivicu Račana na čelu SDP-a i krenuo na te izbore 2007. govorio da Sabor mora biti centar hrvatske politike, centar hrvatske demokracije. Ja se s njime apsolutno slažem. Onda je izgubio izbore, otišao u opoziciju, onda je rekao da ne dolazi baš jer ga bole prepone od sjedenja u Saboru, ne da mu se baš biti oporbeni zastupnik. Time se obezvrijeđuje Sabor. Znači, to je već bilo kontradiktorno onoj prvoj poruci koje je nekoliko mjeseci prije govorio. Onda je došao na vlast. I Sabor je i dalje više nije bio centar hrvatske demokracije kako on to zamislio, nego je bio aerobik centar za dizanje ruku i vježbanje, isto kao u HDZ-ovim mandatima. Da se razumije, znači preslika funkcioniranje SDP-ovog saborskog kluba dok su bili na vlasti identično HDZ-ovom bilo. Tu nikakve promjene nije bilo.
Zoran Milanović je tada otišao iz politike nakon što je izgubio izbore 2015. i 2016. Vratio se u predsjedničkoj kandidaturi opet kao, evo, ja ću sad uvažiti ovo što Ivan rekao da nije on nastavio tu svoju priču da Sabor treba birati predsjednika, ali se nije ni od nje ni ogradio, rekao da je to nekakva temeljna ideja koju on nije promijenio svoje mišljenje o tome. Činjenica je da se i tu opet on vraća na to da Sabor treba biti važan, ali mu sad niti na ovoj proceduralnoj razini ne odaje određeno poštovanje, kako ja to vidim. Tako da mislim da i Zoran Milanović upada u tu zamku real politike, što jedno je ideja i kako bi se to htjelo provesti, da dođeš na vlast i shvatiš da... Dobro, kako se ti kronološki to... predstavi, ispada da je on Zoran Milanović najveći krivac za to što ovaj Sabor ne valja. Uopće se ne radi o tome ko je kriv, ko je prav. Jedan čovjek to ne može promijeniti, nego hoću reći da čak i onaj koji dođe u priliku nešto promijeniti, barem malo, uplete se u tu zamku real politike, da jednostavno stvari moraju ići, moraju, postoji određena opozicija u stranci, da ne kažem da je problem vrlo često i to što kad se izgube izbori, evo kao i sad recimo, Davora Bernardića kako god naslijedi na čelu SDP-a, naslijedit će njegov saborski klub. Znači to su ljudi koje on stavio na listu, to su njegovi ljudi. Slično doživio i Davor Bernardić nakon što je naslijedio SDP od Zorana Milanovića, naslijedio je njegove ljude u Saboru i njihov otpor novom predsjedniku stranke. Teško je tu, ali to i je, je finoća okay. I bit te politike, znati upravljati. Ok, ja samo da tu moram reagirati, dakle, ali nije li to, ako je to tako, ali nije li to sva tragedija ove države i ovog političkog sustava, ako su to ljudi jednog predsjednika? Apsolutno je, dakle, apsolutno je. To zato, tragedija, i zato treba mijenjati izborni sustav, da ne budu samo ljudi koje je predsjednik instalirao. Dakle, mi smo došli do toga. Ne predsjednik države, naravno, nego predsjednik stranke. Dakle, su u nekim ranijim fazama su predsjednici stranaka, nije bilo tolike percepcije da su to sve njihovi ljudi, jer su predsjednici stranaka pokušavali iz široke stranačke baze zadovoljiti najveći broj interesa. I nije bilo na ovaj način to percipirano da su to ljudi jednog predsjednika. Milanovića, Karamarka, tako. Nije bitno koga. Međutim, sada kako ovaj sustav traje, to smo percepcija, mi sve više propadamo, da, apsolutno. Tako je, sve lošije i lošije. Sukobi, političke stranke su, političke stranke se slabo razvijaju, demokracija u njima je upitna, a one su zapravo institucije u državi kao i svaka druga institucija. I tu naprosto moramo napraviti neke zaokrete. Velike zaokrete. Je li... samo kratko da se nadožem. Recimo Sabor, centar naše demokracije, naše politike. Kad smo mi zadnji put čuli da se ozbiljno razmatrao neki zakon koji je predložila grupa građana? Ili neki pojedinačni zastupnik koji je skupio potpise? Ili neki saborski klub? Vlada, veliku većinu, ne znam, 90%, 80-90% zakonskih prijedloga jednostavno šiba vlada po brzom postupku, čak po hitnom postupku, ne znam čemu, recimo nedavno smo vidjeli statistiku prošlog saziva, po hitnom postupku je doneseno jednaki broj zakona kao i nakon prvog i drugog čitanja. Koji to hitni postupci su bili? Toliko da svi ti zakoni, 300 i nešto, čini mi se, 350 zakonskih prijedloga izglasano po hitnom postupku, po hitnoj proceduri. Čemu to? Mislim, to je jednostavno štance, to je, ja to zovem aerobik. Mašina. Ali tu ima još nešto, dakle, Hrvatska je u ovih 30 godina svoje samostalnosti imala brojkom i slovima dva nacionalna konsenzusa. Jedan je bio obrana države, a drugi je bio ulazak u Europsku uniju. A i taj drugi je malo klimav. Ne, ali on postoji. On postoji i on je, recimo, probajte sada zamisliti koja bi bila perspektiva Hrvatske izvan Europske unije i bez na raspolaganju ovih sredstava koja će biti na raspolaganju. Ne treba tu puno pameti da se shvati da je za Hrvatsku dobro da je u Europskoj uniji. Međutim, to nije dovoljno. Mora biti dogovora, Sabor bi morao biti mjesto gdje je moguće dogovoriti puno više toga. Ne možemo imati stalno jedno te isto. Onaj koji je u opoziciji protiv je svega što radi vlast, a onda kada dođe na vlast, puno toga ide sam probat napraviti jer je to interes države. A onaj koji je bio na vlasti kada je bio za to, sad u opoziciji je protiv toga. Da, imali smo vrlo plastične primjere, tipa monetizacija autocesta, outsourcinga, Pelješkog mosta, da. Da, ima, tih primjera ima. Dakle, to je nešto što to ubija Hrvatsku. To koči mogućnosti razvoja Hrvatske. Tu mora doći do evolucije političkog sustava i evolucije političkih stranaka, dakle da se može dogovoriti, da svaka vlada može sa opozicijom dogovoriti 6, 7, 10, 15 stvari
koje će opozicija podržati, koje su u interesu Hrvatske. Nažalost, toga nemamo. Da, stalno pričamo o tim nekim strukturnim reformama koje treba provesti. Strukturne reforme se ne provode u dva dana ni u jednom mandatu. I sad ako Ivan ima određenu ideju reformirati recimo obrazovni sustav dugoročno. To je 20 godina. Dugoročno. To je 20 godina. On bez pristanka, sad ako gledamo predstavnik lijevo, predstavnik desno, bez nekakvog konsenzusa sa mnom, ja dođem na vlast za 4 godine i sve izmijenjam iznova. Mi to redovito radimo. Znači velike reforme mirovinskog sustava, zdravstvenog sustava, obrazovnog sustava, znači svih tih velikih javnih sustava se ne rade preko noći i ne rade se u jednom mandatu. Ako ćemo mi svaki mandat mijenjati vlast i onda ona se vrati na početak, to znači i stagnacija i propadanje. Dakle, mi moramo temeljnim strukturnim reformama. Dobro, ne predlažeš da ne mijenjamo vlasti, da imamo permanentno. Moramo oko temeljnih stvari imati najširi mogući konsenzus. Liberalna demokracija dobro funkcionira i stvara prosperitet kad oko 80% stvari imate konsenzus, a oko 20% stvari je svjetonazora, pojedinih politika i to. Kod nas je obrnuto, mi imamo oko 20%. Suglasni smo oko zastave, grba, himne, granica, ono, a ko građani pašnjak, a ovo ostalo ovce pasu, a ovi se međusobno na tome prepiru. Ja ne sviđa mi se to. Mislim da moramo puno više stvari imati konsenzus, a naravno da onda neka pitanja su stvari jednostavno svjetonazora i ona se nikad neće biti, čak i ekonomska, da se razumijemo, to kod nas je često miskoncepcija, ekonomska pitanja su jako svjetonazorska pitanja, ali ne možemo ići od jedne krajnosti u drugu, dakle i u ekonomiji kao i svim drugim područjima, velika većina toga mora biti stvar nekakvog nacionalnog konsenzusa, što mi kao narod i država jesmo. I to mora naš politički sustav i naša država reflektirati. A naravno da onda razlike među nama, taj pluralizam, dolazi do izražaja u 20% pitanja. Kod nas je sasvim obrnuto i zato je to neodrživo. Zato mi stojimo i se stalno vraćamo na početne postavke, stalno se restartiramo. Što bi ovo, ali Hrvatska nikad SDP nije definirala ni nacionalne ciljeve, ni nacionalne prioritete. To nikad nije bilo. Nama je rečeno da nam je ono strateški cilj ulazak u Europsku uniju. Ali Europska unija je samo alat da bismo došli do nečega. A što je to nešto? A što je to nešto, to nikad nismo definirali. Zašto to niko nikad nije pokušao definirati? Pa zato što izostaje ta vrsta dijaloga između političkih stranaka, parlamentarnih stranaka barem. Zato što se sve pretvorilo u vrlo isprazno natjecanje za ko će doći na vlast, a nebitno je postalo što će na vlasti napraviti. Toga nema, to naprosto nije nikada u fokusu. Mislim da je reforma svih reformi u Hrvatskoj, dakle ono što je akutni problem je naravno pravosuđe, akutni problem je zdravstvo, akutni problem je po meni politički sustav, ali reforma svih reforma u Hrvatskoj će biti obrazovna reforma, a ona daje rezultat za 20 i 30 godina, dakle kada nove generacije počnu zauzimati pozicije u društvu nakon što su obrazovane drugačije. Ali neko mora početi. Reforma javne uprave. Neko mora početi. Ta reforma nema rezultata unutar. Čak ima 2-3 mandata. A mi to niti ne počinjemo. Mi se ne možemo dogovoriti u Hrvatskoj da li želimo ovu vrstu birokratske javne uprave naslijeđene od socijalizma ili želimo ići u profesionalnu javnu upravu. Te rasprave nema. Nego neka vlada donosi neke uzuse iz zemalja koji ima profesionalnu javnu upravu pa je pokušava primijeniti, druga vlada to onda odbaci pa i dalje birokratizira na način kako smo naslijedili i nema smjera nikakvoga, dogovora nema, zato smo na mjestu. Ne samo na mjestu, mnogo čemu i nazadujemo. A gledaj, drugi idu naprijed, ti da stojiš na mjestu, savršeno, drugi idu naprijed, ti si jednostavno, tvoje zaostajanje sve veće za razvijenima. Ja nekako to gledam da je ono što je u interesu Hrvatske, oko čega mislim da i mi ovdje u studiju možemo imati određeni konsenzus, je zapravo protivno interesima partijskih struktura. Oni ne žele obrazovano biračko tijelo, oni ne žele javnu upravu na koju ne mogu uhljebljivati, ne mogu imati nikakav utjecaj, oni ne žele smanjiti broj drastično jedinica lokalne i regionalne samouprave gdje će onda ta partijska vojska biti zaposlena. Nažalost, o hrvatskim političkim strankama, pogotovo velikima, pričamo onima koji su upravljali državom, ljudi egzistencijalno ovise. Ljudi za njih rijetko, mislim ne bih htio nikog uvrijediti, ali rijetko glasuju iz ideala više. Nekad ta su vremena prošla. Tu postoji vrlo jedna interesna hobotnica koja je kod HDZ-a veća jer su duže upravljali državom, kod SDP-a manje jer su kraće upravljali državom. I ja ne vidim da će stranke raditi protiv svog interesa. Znači stranke koje jedine imaju dovoljan legitimitet provesti nešto veliko i napraviti nešto veliko, bi time radile izričito protiv vlastitog interesa i dovele u pitanje svoj sljedeći izborni rezultat. Ja ne vidim da će on to napraviti.
mora puno veći pritisak javnosti postojati. E sad, u Hrvatskoj državi koja još uvijek nema tog, kako bi rekao, obrazovanog građanina i birača, ne u smislu formalno obrazovanog, nego da zna svoju ulogu u društvu. Ja ne vidim taj zahtjev ljudi u tolikoj mjeri. Mi vidimo te treće opcije koje se biraju iz izbora u izbore. Znači, postoji taj jedan protestni element. Ali ja ne vidim da je to kritična masa koja će reći, ma ček, pa više ovako ne ide, izvolite to mijenjati, jer ćemo vas kazniti na sljedećim izborima. HDZ i SDP dobiva iz izbora u izbore praktički sve manji broj glasova, ali ja bih rekao da je oni koji bi mogli biti nositelje promjena, nažalost, napuštaju Hrvatsku. To su mlađi, propulzivniji ljudi. Ja ne očekujem od ljudi u poznoj životnoj dobi da mijenjaju stvar iz temelja. To je jednostavno protivno toj, kako bih rekao, elementarnoj logici te životne faze u kojoj se oni nalaze. Oni ne žele sutra neizvjesnost zbog nekih promjena. Oni jednostavno su zato se to zove pozna da. Životna faza. Slažem se, samo jedna segmentacija. Dakle, ljudi, razlika je da li dolazite iz realnog sektora, sa tržišta ili iz javnog sektora. Tu je temeljna razlika. Ljudi iz javnog sektora kroz politiku u pravilu se bore za sebe. I tako vide stvari. Ako ja mogu odmah Ivana instalirati na čelo SDP-a, možemo se ovdje dogovoriti. Polako. Apsolutno. Ni treba potpisati. Dakle, a sustav je napravljen. Evo, na banalnom primjeru. Saborski zastupnik u Saboru, kada završi mandat, ako je došao iz javnog sektora, ako je bio profesor, doktor, on u cijelom tom mandatu može dalje raditi svoje stručne stvari. Može primati novac za to. I ako može se vratiti. Ako mandat završi, zakon mu garantira povratak na radno mjesto s kojega je došao. Ako je došao, Opačić nema taj izbor. Ako nema tog radnog mjesta više, država je odgovorna da mu nađe u istom rangu. Privatnik, nakon mandata u Saboru, kuda da se vrati? Da. Kuda? Dakle, to je nevjerojatna diskriminacija. To je negdje javni sustav. Ja ću uvijek reći, javni sustav tu perpetuira samoga sebe. I tu vidim jedan veliki problem. Također, članstvo u političkim strankama, najveći broj aktivnih članova su djelatnici javnog sektora. Čak ću reći da su tu brojevi nevjerovatno veliki. Dakle, zašto ljudi koji rade u tržišnim uvjetima, odnosno u tvrtkama koje su na tržištu, nemaju vremena za sudjelovanje u ovakvom stranačkom životu? Ne mogu se aktivirati. Za njih nema prostora. A oni čine ipak većinu zaposlenih u Hrvatskoj. Tu vidim veliki problem i tu naprosto treba raditi promjene. Recimo, njemački socijaldemokrat i SPD je na izborima 2014. čini mi se, prvi puta uveo kvote koliko na listama može biti ljudi iz javnog sektora, koliko mora biti iz realnog sektora. Jer su svjesni su da imaju problem. Ali kad bi se to uvelo kod nas, onda meni se čini da neke stranke ne bi uspjelo složiti liste. Da, ali bi nastale nove i formirale bi se na drugačiji način. Pa da, imali smo sad u ovim izborima jednu udrugu građana, Glas poduzetnika, koji je upravo to tražio, da se konačno njih uvaži u toj priči. Da, evo ja ću tu reći opet kao SDP-ovac da je Glas poduzetnika... Ali i kao poduzetnik. I kao poduzetnik, da je Glas poduzetnika nešto što je SDP propustio nevjerojatnu priliku da umjesto mantre o povratku radnicima, pa najveći broj poduzetnika su također radnici. Jedan zaposleni u mikropoduzeću, u mikrotvrci. To sve je prostor gdje SDP je potpuno propustio priliku, nego se mantra o nekim povijesnim kategorijama 19. stoljeća i povratku radnicima. Nije dovoljno. Potrebni su dramatični iskoraci, ali ok, sada ne pričamo o... Previše se slažemo. ali to se ovdje u Indeksovom studiju često događa kad dođu ljudi sa različitih strana. Ne znam ili to mi pozitivno utječemo ili dađete zajedničkog neprijatelja, ali najčešće se slože oko mnogo čega. Dakle, složili smo se, evo, još jedna stvar koju smo se složili, da nam zaista pada kvaliteta političke rasprave, političkog djelovanja u parlamentu. Hoće li ovo biti jedan od najlošijih saziva ili najlošiji, da ne kažemo jedan od, nego najlošiji saziv parlamenta? Po ljudima koji su unutra. Dakle, uvijek može gore. Prošli saziv je bio katastrofalan, kao najgori u povijesti naše mlade države. A ovaj
ipak tu imamo određene, kako bih rekao, kvalitetne pojedince koji su na određenim listama ušli, intelektualce, ljudi koji mogu bolje artikulirati stajališta nego što su to bili u prošlom sazivu Sabora. Ali ja mislim da je tu puno veći problem sama kultura rasprave od pojedinca. I sad je veliko pitanje hoće li se ti pojedinci othrvati niskim strastima ili će ih prihvatiti, jer to je nešto što mobilizira birače. Vidimo to i ovih dana, ustajanje iz studija, nemogućnost rasprave, vrijeđanja međusobna. To su stvari koje na tome se najlakše profitira. To je nešto gdje se najlakše exces mobilizira sljedba. I sad je veliko pitanje tu kulturu ekscesa želimo li mi prihvatiti kao pa najlakši alat u politici. Stvoriš sukob i na njemu parazitiraš neko određeno vrijeme, ili će se ipak ti određeni ljudi sa različitih lista koji su stvarno kvalitetni pojedinci reći pa ček, ja u toj kaljuži na taj način ne želim sudjelovati. To kalja moju osobnu reputaciju, mene kao osobu i u krajnjoj liniji uništava našu državu. Ali, dobro, ja se tu ne slažem u potpunosti. Zar nije pošteno neke stvari nazvat pravim imenima? Ako je neko glup, lopov, ekstremist, zašto mu to ne treba tako reći u lice? Zašto to napraviti u rukavicama? Ti voliš rukavice, Ivan. Mislim, razgovor o rukavicama. Politička korektnost je promijenila svijet. Dakle, ona je uvela neka pravila pristojnog ponašanja, pristojnih termina, a onda je možda najbolje što s Rambo Amadeusa koje sam čuo, kako su društvene mreže, kako je Facebook promijenio svijet. A prije Facebooka smo uglavnom čitali samo pametnije od sebe. A sada živimo u svijetu društvenih mreža, u svijetu koji je uprosječen, jer čitamo sve, bez da je neko selektirao, bez da možemo zamisliti da je neko pametniji od nas to pisao. Toga više nema. I taj jezik, grublji ili direktni, izravniji, ono što se nekad nazivalo jezikom ulice, sve više postaje i jezik u politici i doći ćemo do toga. Ja nemam problema sa time da ekstremista nazovemo ekstremistom, ali imam problema sa time da ga nazovemo idiotom. Dakle, to je nekako moje viđenje po tom pitanju. Dobro, ja nisam zagovornik političke korektnosti, ali sam zagovornik pristojnosti. Tu si ne mogu pomoći. Dakle, isto smatram da ne postoje tabu teme, ne smatram da postoje određene društvene skupine o kojima se mi ne smijemo uopće oglašavati jer smo automatski mrzitelji, fašisti ili ne znam što, ali sam isto za to da se nikog ne može nazvati spodobom u javnom prostoru i to ide i tebi kritika. Ja se s njim uopće ne slažem, ja kažem da se zaista treba svakome reći. Bojim se da ćemo tu izgubiti sve kriterije, ali daj mi, ako se već na taj slučaj nadovezujemo, ja bih htio, daj mi minutu dvije da izložim svoje mišljenje. Znači ja apsolutno smatram da određenim temama moramo razgovarati. Pa je tako i o temi ekshumacije iz jame Jazovka. Mislim da je to važna tema za Hrvatsku, ali za svaku temu postoji i mjesto i vrijeme i format i način rasprave. Ja ne mislim da se na toj temi može dogoditi politička pobjeda u našoj svakodnevici. Neće na temi Jazovke desnica pobijediti nad ljevicom. Mi samo možemo zajedno pobijediti na tom podijeljenom prošlošću i otići u neku zajedničku budućnost. Možemo zajednički iznijeti tu pobjedu civilizacije nad barbarstvom, jer to što se tamo dogodilo je čisto barbarstvo. Možemo zajedno napraviti jedan civilizacijski iskorak. Dakle, ja ne mislim da je to tema na kojoj, pričali smo o toj moralnoj ucijeni, gdje ću ja sada ušutkavati svoje neistomišljenike zbog Jazovke. Kako ja sad mogu bilo koga od vas dvojica ovdje ušutkat na temi Jazovka? Mislim, nije mi jasno po čemu tvoj stav o politici ili Ivanov nije više legitiman zbog Jazovke. To su stvari iz prošlosti koje treba na drugi način gledati, a to je da se ne ponove. One se neće ponoviti samo ako mi shvatimo koliko je to i s jedne i s druge strane u Drugom svjetskom ratu bilo duboko pogrešno. Znači, kako bih rekao, samo oponiranje drugome ne znači nužno da si ti u pravu. To što ja oponiram tvom stajalištu ne znači da je moje ispravno. Mi obojica možemo biti u krivu i to u mnogim stvarima. Tako da ja apsolutno smatram da je Jazovka legitimna tema, ali za koju postoji i mjesto i vrijeme i način na koji će se o njoj razgovarati. Ne volim tu moralnu ucjenu ni slijeva. Ako si protiv Istanbulske konvencije, mrziš žene. Ako si protiv pobačaja, isto mrziš žene, mrziš sve oko sebe. A ovdje, ako ne želiš u temi o vladi pričati o Jazovke, automatski mrziš Hrvate ili si neki komunistički zločinac. To je razina rasprave koja nas nigdje neće dovesti. Ali da je apsolutno, ja tu moram Karolini Vidović Krišto poručiti da se apsolutno slažem da je važno o
tome razgovarati. To je tema jest iz prošlosti, nama je često prošlosti puna kapa, ali to su neke teme koje mi moramo zatvoriti i to ne na način da okrivljujemo jedni drugi, jer niko od nas nije ovdje sudionik tog zločina, nego da jednostavno o tome raspravljamo, doista stvaramo jednu kulturu mira za budućnost i zajedništva. Evo, to su te stvari oko tog nekog konsenzusa o kojem pričamo, da su stvari koje su se loše dogodile u prošlosti i s jedne i s druge strane, da to jednostavno je loše i nema opravdanja za to. Znači, tu nema nikakvih uzvišenih vrijednosti kojima se to da opravdati. Ako pristupim, a ispravite me ako sam u krivu, ni kršćanske vrijednosti, a ni progresivne vrijednosti, nema ništa ni kršćanski ni napredno u relativizaciji masovnog zločina, u stvaranju kulture odmazde, ništa ni progresivno ni kršćansko nema u tome. Dakle, tu se može postići konsenzus, ali stvari treba otvarati na pravi način, na pravo mjesto i u pravo vrijeme. Ne mislim da je ta razina rasprave će nas igdje odvesti, ali isto tako apsolutno ne mislim da je osoba koja to koristi na jedan prilično politički način zbog vlastitog političkog profiliranja ili profitiranja, zaslužuje da joj se naziva najpogrdnijim imenima, to ne zaslužuje da joj se kaže upravo to. Nije ni vjesno ni vrijeme, koristi što za pogrešne svrhe, ali da joj se, mislim da jednu razinu pristojnosti u javnoj komunikaciji moramo završiti, jer moramo zadržati, jer ne znam gdje će nas, ako odemo u drugom smjeru, gdje će nas to odvesti, pogotovo s obzirom na našu razinu političke pismenosti i kulture. Ivane, nešto si htio dodati oko toga? Manje više se slažem. Dakle, SDP-u se često predbacuje, dakle, da je odgovoran i kriv za to što se dešavalo u komunizmu zato što smo slijednici Saveza komunista. I uvijek ljudima na to odgovaram, ali znate, i Republika Hrvatska je slijednik Socijalističke Republike Hrvatske i Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. To što nešto ima pravni slijed ne znači, dakle, da se i baštini sve što je u tome bilo. SDP je vrlo jasno 90. godine u svojoj povijesnoj deklaraciji se odredio prema bivšem razdoblju Saveza komunista, ispričao se za zločine, ispričao se svima koji su stradali od sustava i tako dalje. Danas, ovakav primjer, ovo što se desilo u Otvorenom, to je naprosto selektivno vađenje nečega što nema koristi na taj način to raditi, jer istog trena će neko vaditi a šta su ti ljudi radili ranije i tako dalje. Tako se to ne može. Zločin je zločin. Ja se slažem, treba posvetiti, ja nemam ništa protiv, da pače podržavam, neka bude otvoreno na temu Jazovke, neka bude otvoreno na temu partizanskih zločina, na temu zločina vlasti nakon Drugog svjetskog rata. Ali ne možete sve događaje u Hrvatskoj danas bojati kistom zločina iz vremena partizana i nove vlasti. A također moram reći, ima nešto drugo, o tome smo malo razgovarali ranije. Ima ljudi sa kojima je jako teško razgovarati. Ima ljudi koji su vješti u svojoj, pa reći ću, manipulaciji, koji će nametnuti, dakle, u temi gdje se rasprava o budućnosti Hrvatske kroz formiranje nove vlade i sabora, odjednom se sudarite sa otvaranjem i napadom da nikoga ne zanima u zločini u Jazovci. Teško je na to reagirati. I ja tu ništa ne zamjeram Kreši Macanu na odlasku iz emisije, to je njegovo pravo, iako smatram da bi bilo bolje da je ostao, jer bi govorništvom parirao bolje nego odlaskom iz emisije. Ja sam htio dodati to da recimo meni je poražavajuće, ja sam to pisao u svojoj kolumni u Večernjem listu, kad pročitate danas što je Ivica Račan rekao na Blajburgu, ja to ne mogu zamisliti od modernih SDP-ovaca. To su istinski duboke riječi jednog državnika tada. Znači, danas bi on zbog toga bio izbačen iz SDP-a, to je bila nekakva izdaja. Ja kažem da mi u svim tim stvarima, ne samo sa strane ljevice, nego i na desnici, jednostavno propada. Ali radikalizirali smo se u zadnjih 7-8 godina, te su teme sve bile apsolvirane u hrvatskom društvu. A nisu bile do kraja apsolvirane, nisu, i one neće biti. Ali počelo ih se obrađivati na nešto drukčiji način. Nažalost, kako smo mi ispražnjeni od političkog sadržaja, sve se svelo na to. To čak nije ideologija.
Ja ne volim kad kažeš to je sad ideologija. Ideologija je puno, puno drugih stvari. Ovo nije ideologija. Ovo je čisto navijačko gledanje na prošla zbivanja. Pokušaj da se obrani pobjeda ili stekne pobjeda u Drugom svjetskom ratu 2020. godine. Znači, Drugi svjetski rat je završio i tu pobjednika, tu se više ne može ni pobjediti ni izgubiti. Pobjednik i gubitnik su davno poznati, ali o svemu tome treba raspravljati po meni iz jedne perspektive 2020. godine. Da sutra ta djeca, pričamo o toj reformi obrazovanja, da shvate koji je bit svakog zločina i zašto je to duboko tako ponašanje, duboko pogrešno. Ne čiji je zločin, nego zašto je svaki takav zločin potpun. Mi smo vidjeli, recimo, kad pričamo o tim komunističkim strukturama i koliko su one šutjele o tim nekim stvarima. Mi smo vidjeli i kod tog Mladića, i kod tog Mrkšića, i kod te ekipe iz JNA, 90. godina su oni iste obrasce ponašanja zadržali, jer društvo nije imalo tu moć da kažemo ček, pa mi ne želimo da se takve stvari rade. Zato je ljudski život ovdje nikad nije vrijedio puno. A konačno mora vrijediti puno. Dakle, ljudski život je svetinja koju valja zaštititi u svakom smislu. I ako ćemo mi smatrati tako ljudski život jeftinim, da se odmazdom najobičnijom može likvidirati bilo koga kao nekakvog psa kraj ceste, danas se više ni psa ne može maltretirati, a kamoli čovjeka. A mi, nažalost, još nismo završili te povijesne rasprave, još uvijek postoje u ovom društvu ljudi na svim stranama spektra koji smatraju da je takvo nešto legitimno i spremni su stati u obranu takvog ponašanja. Mislim da je dužnost svih nas zajedničkim začepiti usta i reći, ma ček, to ne može tako ići. Naša politička rasprava nikad ni u kojem suludom scenariju ne može dovesti više do toga da mi likvidiramo jedni druge. Točno. To ne smije biti dominantne teme. Dakle, ne možemo mi imati dominantno u političkom životu te rasprave o nečemu što je davno završilo. Pa valjda moramo raspraviti o ekonomiji, o budućnosti, o obrazovnom sustavu, o zdravstvu. To je ono što možemo napraviti. Ali onda onima koji žele, kao vas dvojica, govoriti o budućnosti, oni kažu, ali vi time zapravo pokušavate ušutkati one koji žele ovu raspravu dovršiti. Ne, to je sigurno tužba koju ćemo se mi danas suočiti. Ali poanta je priče da smo mi ovdje ujedinjeni u tome da kažemo da se o tome treba raspravljati. Samo ne možemo svaku temu, ne možemo sad, evo, sad smo i mi uspjeli, zahvaljujući meni, temu konstituiranja sabora pretvoriti u temu o tome. Znači, to je jednostavno... Ali to je i tema o raspravljanju i o kulturi raspravljanja. Sabor je konstituiran, dakle, prije manje od sat vremena, imamo već prvi eksces. Nikola Grmoja je upravo na Twitteru objavio da mu je Tomislav Tomašević prijetio u Saboru da će platiti zbog onoga što je rekao na N1. Mislim, ok, ako mogu tu, dakle, tu mi imamo, ja naravno nisam naivan i ne pada mi na pamet što mnogi u politici su ušli u taj škripac i išli su vabank napadati medije da su mediji krivi za sve. Mediji trebaju sadržaj. Mediji trebaju, oni moraju popuniti sadržajem svoj prostor svakodnevno. I onda će sitnice, neke male, besmislene ekscese, greške pojedinaca će pretvoriti u velike teme. A one to zapravo nisu. Pa kakve veze ima razgovor između Tomaševića i Grmoja za budućnost Hrvatske? Pa ne, ali evo kažem, oni su to je Grmoja na Twitteru sam objavio. A sa čime to ima veze? Dakle, mi smo u toj jednoj kulturi koja je nažalost takva. Hoćemo dalje sada razgovarati o tome da je Grmoja objavio da ga je Tomašević uvrijedio. Mislim. A nisam siguran da je Grmoja izrekao to na N1 u duhu koje je protumačeno. Više je bio, koliko sam ja to shvatio, kao ako će oni biti ti koji svrgavaju Bandića, isto imamo problem, jer on ih smatra radikalno lijevima. Dakle, ne mislim da ih je ni na koji način usporedio s Bandićem, ali to ponavljam. Tu ali imamo ne znamo oko čega je on uvrijeđen. Mi tu ne znam, to je sad vijest o kojoj se priča. Ne vidim zašto uopće na taj način se komunicira o tim nekim stvarima i naravno da je normalno da neko kaže nemojte glasovati za ove i oni su opasni kao i netko drugi, ali sad to međusobno prepucavanje, pogotovo tih novih opcija. Mislim, oni imaju, neće si one to priznati, imaju dosta tih zajedničkih interesa, prije svega u tome da se otvori prostor više za njih u odnosu na ove dominantne stare stranačke strukture, tako da u nekim stvarima bi trebali pronaći zajednički jezik, a ne baš sad tako prvi dan sabora ne sukobljavaju se HDZ i SDP, ali se sukobljavaju Možemo i Most. Dobro, ali oni zapravo i moraju, upravo zato jer su manji, jer su moraju privući pozornosti, privući pozornosti, biti agresivniji. A na koji temama?
To je njihov izbor. Ovo, ne, to je njihov izbor. Ono, da bi ja bi dao, sve, završimo sada, ali još prije toga moramo se naravno dotaknuti starog novog premijera. Dakle, složili ste se jedan i drugi da je sada sva odgovornost na njemu. Da sad ima potpuno čistu situaciju kakvu je sam kreirao. Imate li kakvih pozitivnih očekivanja od Andreja Plenkovića? Evo, Ivane, prvo ti. Pa naravno. Pa svakom premijeru i svakoj vladi želimo uspjeh, jer to je u interesu naše zemlje, svih nas. Bez obzira što smo politički obojani, što se ne slažemo sa politikom koju nužno generalno zastupa. Ono gdje će on pokazati, dakle, on ima sada priliku biti najuspješniji premijer u hrvatskoj povijesti. Ima priliku, dakle, drugi mandat spojiti. I kako izgleda politička scena, ako napravi dovoljno reforme, on ima šansi treći mandat usvojiti za 4 godine, kako to sada izgleda. Ali mora nešto napraviti. Ja mu u tome želim puno sreće. Ono gdje vidim najveći problem koji će imati, to će biti formiranje dvotrećinske većine koja je potrebna za neke promjene. Tu je ono gdje hrvatsko političko nasljeđe mu ne daje puno šanse da uspije naći pravi kompromis. Ali želimo sreću, treba probati napraviti što je više moguće za Hrvatsku. Može li naći partnera u SDP-u oko tih nekakvih ključnih stvari? Ne partnera to kao je koalicijskog partnera, nego partnera za razgovor i za dogovor o budućnosti. Volio bi da može. Volio bi da se mogu naći teme gdje će SDP podržati HDZ na vlasti i koaliciju na vlasti u interesu Hrvatske. Ja mu naravno želim uspjeh, kao svakome ko preuzme odgovornost za Hrvatsku, ipak vlada u velikoj mjeri kreira okolnosti u kojima svi mi živimo, naravno neke stvari radimo mi sami, naravno da mu u tom smislu želim uspjeh, ali ne očekujem nikakve velike pozitivne promjene, mislim da je ta stabilnost i sigurnost Andreja Plenkovića koju nam on nudi u stvari stagnacija, mislim kao što sam i rekao da su temeljne promjene za hrvatsko društvo protivne interesima velikih stranaka, pogotovo HDZ-a. Naravno da ima puno čišću situaciju da on može napraviti puno ako to želi, ali bojim se da ono što ja smatram puno u smislu restrukturiranja države i potpunog restrukturiranja ekonomije, da je to protivno interesima HDZ-a i da on to neće učiniti. Nikakve velike zahvate ni u javnoj upravi, ni u ekonomiji ne možemo očekivati. Mislim da će dobar dio ovog mandata proteći u oporavku od ovog koronavirusa, kao što je dobar dio prošlog mandata mu protekao ovim nekim drugim kosturima iz ormara koji su ispali. Tako da ne očekujem neke velike promjene, ali je isto tako pitanje i kako će se ponašati opozicija, koliko će ga izazivati, koliko će ona nuditi rješenja. U protivnom, ako ne, mislim da će ljudi prihvatiti stagnaciju kao nešto dobro, jer bolje stagnacija nego potpuni kolaps, pa da bi on doista mogao čak i na tome osvojiti još jedan mandat. Ja ne očekujem puno, nažalost, volio bi da mogu i po sastavu vlade reći da se događa neki veliki onaj pomak, ne vidim to. Neki ministri koji su bili solidni u prošloj vladi su ostali, neki su ostali samo zato što su pouzdanici premijera Plenkovića, nemaju nikakvih velikih rezultata iza sebe, neki poput ministra Ćorića, iako im afere vise nad vratom, su ostali ministri sa još većim resorom da. I sa još većim povjerenjem, što meni isto govori o načinu na koji Andrej Plenković percipira državu kao takvu i njezin nacionalni interes. Afera će se tek do kraja razviti, a mi imamo ministra koji je negdje u njenom središtu i kojemu se daje veliko povjerenje unatoč tome. Nisam siguran koliko je to dobar signal i prema pravosuđu, ali i prema građanima da vjeruju u državne institucije. Tako da te neke stvari ne vidim da je promijenio sad kad je imao potpuno čistu situaciju, da bi na temelju ovih sad početnih postavki mogli reći je, vidi se promjena u pristupu Andreja Plenkovića. Vidjet ćemo, ja recimo sam bio i zagovornik nabavke borbenih zrakoplova, mislim da Hrvatska mora imati modernu jaku vojsku, imenovanje ministra Banožića na to mjesto, mislim da pokazuje da toga neće biti ništa. Mislim da toga neće biti ništa. Neće vlada ići u jedan od najvećih obrambenih projekata na čelu s čovjekom koji s time nema veze. Dakle, to su stvari za koje mi, pitanje je li sad u kontekstu ovog koronavirusa trenutak za to, ali pokazuje određenu ambiciju vlade u segmentu obrane koja je nepostojeća. Tako da, što toga tiče, ne očekujem puno, ali svakako bi volio da me razuvjere i da svi mi bolje živimo za 4 godine, naravno. Hvala vam na ovom ugodnom razgovoru. Ja od Andreja Plenkovića očekujem samo jedno, evo, gosti mogu vidjeti da nam je on tu zalijepljen i danas
promatra, predsjedniče vlade, dođite na Indeks, ovdje ne tučemo i vidite kako se možemo lijepo razgovarati. Evo, nećemo vas ni vrijeđati. Hvala vam lijepo i vidimo se sutra. Sutra je naš gost Andrej Grubišić.